Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. U ono vrijeme Isus se u snazi duha vrati u Galileju, te glas o njemu puče po svojoj okolici. I slavljen od sviju, naučavaše po njihovim sinagogama. I dođe u Nazaret, gdje bijaše othranjen, i uđe po svom običaju na dan subotni u sinagogu, te ustane čitati. Pružiše mu knjigu proroka Izaije. On razvije knjigu i nađe mjesto gdje stoji napisano: Duh Gospodnji na meni je, jer me pomazao. On me posla blagovjesnikom biti siromasima, proglasiti sužnjima oslobođenje, vid slijepima, na slobodu pustiti potlačene, proglasiti godinu milosti Gospodnje. Tada savi knjigu, vrati je poslužitelju i sjede. Oči svi u sinagogi bijahu uprte u njega. On im progovori: Danas se ispunilo ovo pismo što vam još odzvanja u ušima. I svi su mu povlađivali i divili se milini riječi koje su tekle iz njegovih usta. Riječ Gospodnja. Slava Gospod riječ uništiti se sve naše grijesi. Braći i sestre, koji nam je temeljni cilj u životu? Svrha, smisao postojanja. Boga upoznati, njemu jedinom služiti, njega ljubiti. Onako jedna rečenica, brate, s jedne strane ništa lakše, s druge strane, zar samo to? Dakle, ništa posebno, ništa teško. Moj žup još uvijek traje blagoslov obitelji, još koji dan, a počeli smo na početku 12. mjeseca. Dakle, onako, nije to lagano. Jel? I danas govori jedna osoba, eto da časni, važno da smo ljudi. I to je to, a sad u što vjerujemo, je li čega ima, a ko to zna? A nek se vi nama došli vi poškropiti. Zašto bi dolazili uopće? Da li je Isus Krist moja vrijednost za koju ću ja staviti glavu na panj? Ili je to ono, pa znaš, ne bi škodilo. Ajde to usput, da imamo i to. Kakva je to vrijednost? I opet mi dolazi ono, radujte se. Bez prestanka radujte se. I onda pogledam državu, amo kreni od države. Nešto sa strane vidim. A brate, naopako sve. Gotovo 500 milijuna nezaposlenih. Svaka obitelj koju sam došao, imali su jednog člana koji je radio, više ne radi. Dakle, problemi su te nekakve naravi. Dakle, egzistencija ugrožena. Zdravlje, da ne govorim o tome. Opet pitanje, čemu ću se radovati? Ili tu pojavim se na svetoj misiji, pa onda tamo vidim ljude koji bi zadnje očekivao u crkvi, šta oni rade, koji nije pustio ovdje. Dakle, na neki način ja to privilegiram samo za sebe. To je moj Bog i ne treba mi nitko drugi. S te strane, što ja kao vjernik činim da bi se doista mogao radovati? Kako ću se radovati? Neko će mi ispričati vic pa ću se nasmijati. Eto, radostan sa neko vrijeme. Kaže jedna, je li japanska poslovica, ako želiš biti radostan jedan dan, napij se. Ako želiš biti radostan mjesec dana, oženi se. Ako želiš biti radostan cijeli život, uzgajaj cvijeće. Dakle, što je naša radost? Što meni uzrokuje radost? Da ja dođem u neke godine kao čovjek od familije, imam ženu, imam dicu, i onda nema radosti, uvijek su problemi, opet dolaze nekakvi problemi. Vrhunac života sa Savjetom Židova, mi imamo ženidbenu blagoslovu kada svećenik moli, oboje vidjeli djece svoje. Dakle, eto imam unuke i pa eto sretan sam, ali fali opet nešto. Opet to nije ona prava istinska sreća. Naše srce nemirno dok se ne smiri u Bogu. Bog je jedina radost moja. I onda odakle dolazi to moje radujte se? Od vjere. I ako sam Musa tužan i dođe na misle nam, pima radujte se narodi, a da zvuči plačite narodi. Kolika je moja vjera? To je prvo pitanje koje se trebamo postaviti. Kakva je moja vjera? U što vjerujem?
Jer vidiš, sve ide to naopako. A Gospodin ne odustaje, radujte se. Onda ćemo mi reći, jesi ti manit? Čemu ću se radovati? Pogledaj moj život, pogledaj moje probleme. Završila sam u bolnici, bilo zbog psihičkih, bilo zbog fizičkih razloga. I on govori, raduj se. Čemu ću se radovati? Ima jedna stranica, TED se zove. Koliko se atendite u engleski, poslušajte, ima ovako pametnih nekakvih savjeta. Skupili su ljude sa svih strana svijeta da nešto kažu, kao nekakav trening za život. Između ostalog, jedan klip koji sam gledao, jedan benediktinac dolazi onako kako bi mudri svećenici trebali biti onako starčić, lagano dolazi i govori vrlo nježnim glasom, vrlo jednostavno. Što je temelj naše radosti? Da bismo bili sretni u životu. A cilj nam je da budemo sretni u životu. Bog nas je stvorio da budemo sretni. Bog nas nije stvorio da budemo musari, da budemo tužni, da budemo na neki način opterećeni sa svim stvarima, da se patimo, da trpimo, jer Bog voli patnju, to je nekakav Bog sadist. Kaže, da bi bio radostan, čemu je ključ sreće, ključ radosti? Ja nas svi napnemo uši, u čemu? Kaže, u zahvalnosti. Biti zahvalan. Jer nam je to jedno nepoznato riječi objasni drugom nepoznatom riječi. Čemu ću se radovat ću se tako što ću biti zahvalan, a čemu ću biti zahvalan? Jadan ti sam. Kaže na svemu, na momentu, na trenutku u kojem se nalazim. Neću biti zahvalan možda na bolesti koju ću dobiti, možda, ne mislim sam, možda na gubitak voljene osobe, pa sam radostan. Ne mogu biti radostan zbog toga. Isus je plakao zbog Lazara kada ga izgubija. Mogu biti radostan, zahvalan na tome trenutku. On je dugo godina bio u Africi, djelovao. I onda je došao u svoj samostan nakon dugog niza godina i upalja svjetlo. Wow, strava, struja čovječe, oduševljenje. Onda govori, otvorio špinju, išao uzeti vode. Govori, bio sam zatrpan bogatstvom vode. Čovječe, voda. A nama to normalno. I špine, bistra voda, to je tako normalno. I onda govori, polipija naljepnice po cijelome stanu, na sve one šaltere zalipija, struja, na sve špine, voda. Budi svjestan toga. Koji je moj vrhunac življenja? Da razmišljam hoću li obući jednu monturu ili drugu, što mi više pristaje. I onda ne znam, jadan ti sam šta ću obući. I onda padnem u depresiju. Zašto naši stari nisu imali toliko nisu toliko pili antidepresiva? Brate, uzeo on motiku, idem u polje, dok se nije smrtno, nije se vratio. I on ima kad misli o depresiji. Radio je. I na tome malo što je imao, na čemu je radio, bio je zahvalan. To što imam. Radim, imam 2 ruke, imam 2 noge, koliko toliko zdravu glavu. Zahvalan sam Bogu na tome. Kad gledate 5 prsti, banalna stvar. Svaki je različit. Stvorite, ne znam, takvog robota, neće imati takvu finoću pokreta kako će imati naši prsti. Ne postoji ta mogućnost. A ja sam to navikao zdravo za gotovo. Gledam svoju ruku. Pa neš ti, zašto nemam 7 prstiju, na primjer? Koliko bi onda stvari mogla napraviti? Fali mi nešto. Kad gledam svoju kuću doma, pa viš kako jadno, tužno, čemerno izgleda. Pa na čemu ću biti zahvalan? Nije princip da bude sjeti se ljudi koji nemaju kuću. Je li na taj način, pa eto Bože, hvala ti, lakše mi kad znam da nekome gore. I samo ti čuvaj te ljude kojima je gore, nek njima i dalje bude gore od mene, pa da se ja mogu u svojoj nevolji, tuzi, jadu utješiti. I tko će mene utješiti nije prvo pitanje. Tko će meni radost donijeti? Tko će meni donijeti oslobođenje? Isus Krist. Ali je li pitanje kome ja to nosim? Tko se raduje kad mene vidi? Prijatelj ima 40 stara i govori, on dolazi doma, govori, kad sam shvatio da me niko ne voli, govori, dolazim doma, mater cila se zna, jesi to ti? I ona pogleda mi shodni, ti si. Govori, mater mi rekao, ti si. Nadala se sestri nekoj. Ne vole me.
jadan ti sad. Dakle, koliko ja mogu biti Bogu zahvalan? Kako biti zahvalan sad da to riješimo? Taj Benediktinac kaže jedna jednostavna stvar koju smo naučili kad smo bili mali, ali smo valjda s vremenom to zaboravili. Kad treba prići cestu, je 3 stvari. Stani, pogledaj, kreni. Najjednostavniji. I ključ sreće je u tome. Biti zahvalan tako da staneš, da pogledaš na čemu ćeš biti zahvalan, što ćeš napraviti, što ćeš učiniti da kreneš. Izgleda prejednostavno. To je kao da studiramo matematiku, ne znam, za biti profesori matematike, pa nas profesor tamo na zadnjem ispitu pita koliko je 2 plus 2. Onda staneš, pa neće me to pitati, ali ja sam profesor matematike. Ko zna koje je to rješenje? I onda profesor ne može doći sebi, kolega, 2 plus 2. Ne, to je prejednostavno, neće me to pitati. Što bi to moglo biti? 17. korijen iz develarina čega? Dakle, neka ta rješenja koja imamo prejednostavno su nam. Od zahvalnosti. Krenemo od zahvalnosti, braće i sestre. Čitanje koje nismo čuli smo sutrašnje čitanje. Ivan piše u poslanici o ljubavi, dakle prema Bogu kaže, rekne li tko ljubi Boga, mrzi brata svoga, lažac je, istine u njemu nema. Kako možeš reći da ljubiš Boga kojeg ne vidiš, ako ne ljubiš brata čovjeka kojeg vidiš? To je temeljno pitanje. I mi ćemo, ako treba, otići pješke u Sinu, bosi, bez problema, Bože, ja ću napraviti tu žrtvu, ali me nemoj, molim te, pitati da moram na onog svog dosadnog rođaka, susjeda, kolegu, prijatelja, dosadan je, čimalica, da ga moram poure s njim biti. Sist na kavu s nekim koga ne podnosim, ali ja ću, Bože, ići u Fatimu ako treba pješke. Gdje god treba, Santiago de Compostela, ići u svetu zemlju, pješke. Od Jerihona do Jeruzalema, bos ću ići, Gospodine, usred lita, ali nemoj me tu da budem dobre sa svojima pod istim krovom. Da oprostim bratu, nemoj me, molim te, iću ti šta god treba drugo. Ja ću sebi odrediti neku stvar, kao trgovinu s Bogom. Koliko je to naše kršćanstvo, istinski, ova ljubav, da ljubim onoga koga vidim, onog prvog do sebe. To je najteže. Ne u smislu cure koja pokraj mene, dakle, momak i cura. To je najmanji problem. I kada kažemo na vjenčanju, opet Ivan piše, zapovjed je Gospodinova, ljubite se međusobno. Jednom mladom paru to reći, zapovjed, kada vi to ne zapovjedate, to je tako normalno. Ostaje u nas, kršćana koji se dičimo Svetim pismom Isusom Kristom, ljubav je zapovjed. Zapovjeda nam se da ljubimo. Taj dio izbacimo iz glave, zaboravimo često na to. Zapovjed je Gospodinova. To naš sveti Jere zapisao, kad su staroga Ivana vodili po stare dane na Euharistiju, onda bi on govorio, dječice, ljubite se. Neprestano ponavlja taj dio, onda su mu rekli, svetom Ivanu, apostolu i evanđelistu, Ivane, dosadan si. To smo već toliko puta čuli. Ali Gospodinova je zapovjed. Zapovjed. Samo taj dio možemo razmišljati, braći i sestre. Zapovjed je da ljubim druge. Meni se tako to ne da. Ne radi mi plesku presvirija, nego da ga moram ljubiti. I kaže još da bi pomoć stane neprijatelji ljubiti. Molite se za one koji vas progone. Kad sam rekao to svojima doma, da su pitali, ti sinko sigurno završio teologiju. Šta se to tamo uče? Oprost, ljubav. Ma kako? Kaže, po ovom znamo da ljubimo djecu Božju. Kad Boga ljubimo i zapovjedi njegove vršimo. Dakle, vršiti Božje zapovjedi, u tome mi je sva ljubav. To zvuči tako dosadno. A tako je puno života. I tako je jedino život. Pravi istinski život u Bogu. I zato kad Isus dolazi u odlomku evanđelja koje smo čuli, Matej i Marko evanđelje počinju na način da kažu da je
Isus dakle propovjeda, vratite se, vjerujte evanđelju, približilo se kraljevstvo Božje. Kod Luke to dakle drugačije. Ovo je već 2 godine nakon njegovog djelovanja. Dolazi, kaže, po svom običaju, na dan subotni, nedjeljna sveta misa. Na dan subotni dođe u sinagogu i svaki, dakle, punoljetni muškarac Židov, jer moga žena su bile gore na galeriji, na koru. Vidite, dragi žene, nismo vam Židovi se dopustili da vi možete biti u klupama s nama, pa opet neće niko prvo klubu. Dakle, bile su na galeriji, one tu nisu imale prostora, ali muškarac je mogao doći, dakle, u crkve gdje je bio poslužitelj i uz dozvolu nadstojnika sinagoge, da mu se tekst svitak odabere i čita. 61. poglavlje, to se vam čita Isus ovaj odlomak. Duh Gospodnji na meni jer me pomazao. Blagovjesnikom biti siromasima, proglasiti sužnjima oslobođenje, vid slijepima na slobodu pustiti potlačene, proglasiti godinu milosti Gospodnje. Pritom se ne misli na tu jednu godinu, tad kad je djelovao, na jedan cijeli sustav. I zato Luka, za razliku od ostalih evanđelista, odmah prikazuje Isusa u svoj njegovoj slavi, u svemu djelovanju Duha Svetoga. Po njemu djeluje. Dakle, djeluje na sve nas. Poslan je nama, dan je nama. Sva objava je dovršena u Isusu Kristu. I po tome djelovanju njegovome mi možemo uzeti Sveto pismo, vidjeti aha što on čini, idi pa i ti čini tako. Opraštaj, ljubi. Vrati svih slijepima. Kad sam ja slijep za vidjeti tuđe dobro djelo, ne vidim ga i neš me privariti, kod da ja ne znam kakav si bija prije. I spominjem se njegovi prijašnji, ja poznajem tu osobu i nema šanse da se meni neko može obratiti. Ja znam kakva je ta osoba bila prije i to je to, jednostavno to ne prihvaćam. Koliko sam slijep ne vidjeti ljubav Božju, ne vidjeti slavu Božju u drugome čovjeku. Kaže, osloboditi sužnje. Banalna stvar, ovisnosti. Dakle ćemo za ove i droge, i alkohol, sve ostalo. Ovisnost o grijehu, navezanost na grijeh. To ono što će svaki pristojni narkoman reći, ja se mogu skinuti kad ga poželim. Svaki pristojni grešnik će isto tako reći, mogu kad bi ti, ali o tom ne želim. Upravo zato što me đavo drži zarobljenog. Braći i sestre, temeljno pitanje je koliko smo mi stvarno radosti, koliko mi dolazimo na svetu misu onako da vidimo nekakvo događanje, da dobijemo nekakvu utjehu, da nam svećenik da neku formulu po kojoj ćemo živjeti ili neko rješenje za svog momka, za svoju curu, za supruga, za suprugu, za svoje roditelje koji mi čine probleme. Daj mi da čast neko rješenje, daj neku moliti, daj mi nešto da molim, da pročitam, da ja to njima kažem, da to molim i da to bude riješeno i Bog sitko za cijela. Koliko to traži, koliko ustajeno radim na to. I koliko to mene potiče da redovito se služim sakramentima. Da se redovito služim sakramentom ispovjedi, sakramentom Euharistije. Koliko me to potiče. Ili na neki način, našli smo se u petak, malo ljudi, sa propovjedi, poslije ćemo otići na pivu. To je to uvijek. Vidjet ćemo se jedni s drugima i to mi donosi nekakvu radost. Je li to trajna radost? I može li biti trajna? Kad bi ja mogao sve svoje prijatelje, sport Billy Beck, uzeti, staviti u torbu, uđe i kad mi je dosadno, ja njih izvadim i eto ga. Opet smo radosni, opet smo zabavni. Koliko pristupam svakoj svetoj misi kao trajnom lijegu, kao trajnoj snazi, kao Bogu koji je sve stvorio, svim upravlja, sve uzdržava, koji je početak i kraj cijelog mog života. Ako hoćete, koji je rješenje svih mojih problema. Koliko tražim takvoga Boga, koji je s jedne strane istinski moćan, najsnažniji, a s druge strane toliko blag, toliko milosadan, koji nas ljubi više nego što možemo ljubiti sami sebe, više nego što možemo iti zamisliti. Gdje ćemo primijetiti takvoga Krista u drugim ljudima. Gdje
gdje ćemo primijeniti Boga koji je ljubav u onome najmanjemu, što nam neće biti problem, ali u onome najvećemu, što će nam biti malo veći problem, ali ćemo se truditi oko toga. Braći i sestre, bitna stvar je da ne odustane. Bog u nas, mogli bismo tako reći, vjeruje. Vjerujemo i mi jednim drugima, osim što od nas se traži da vjerujemo u Boga. Sada promislimo u šutnji na čemu mogu biti u molitvi zahvalan Gospodinu. Što mogu tražiti od Gospodina? Gospodin i sam govori, tražite, naći ćete, kucajte i otvorit će vam se, ištite i dat će vam se. Pa ako treba novac, mogu slobodno tražiti novac od Gospodina. Što god mi treba, ako trebam zdravlje, ako to treba moji prijatelji, moji bližnji, ako to treba cijeli svijet, ako sam ja potreban dati nekome oprost, ako tražim oprost od nekoga, ako molim za nečije zdravlje, tko traži, nalazi, tko kuca, otvara mu se, tko ište, daje mu se. Gospodin je taj koji prethodi našim traženjima, našim željama. Njegova je milost koju nam daje, da mu se uvijek možemo obratiti.